Hrvatima izvan domovine. Dubrovačka pijanistica Ivana Marija Vidović, koja u rodnome gradu predaje glasovir djeci, prošlog se tjedna vratila iz Italije, gdje je tamošnjim srednjoškolcima predstavila djela Dore Pejačević. Nešto starijoj publici na jednom muzičkom konzervatoriju održala i predavanje o glazbenom stvaralaštvu Dore Pejačević, a potom i koncert u prekrasnoj koncertnoj palači na jezeru Lago di Como. Kakvi su dojmovi s putovanja u Italiju, u kojoj je već mnogo puta svirala i kojoj se uvijek rado vraćala, Ivana Marija Vidović otkrila je Ivi Matić. Pijanistica Ivana Marija Vidović i ovog se puta iz Italije vratila s lijepim uspomenama. Zemlja je to u koju ju često pozivaju i u kojoj je predstavila svoju zbirku poezije i održala brojne koncerte. Prvi koncert na ovom glazbenom putovanju održala je srednjoškolcima, koji su glazbom Dore Pejačević bili toliko oduševljeni da su i sami poželjeli naučiti svirati njezina djela. I tako je dogovorena bogata notna razmjena. Strašan odaziv, toplina u dvorani konzervatorija Vivaldi, ovi profesori, moji kolege, valjda Talijani tamo, koji predavaju, i direktorica sama, vrlo jedna poduzetna i draga osoba. Svi su odmah priskočili i nekako sam se osjetila lijepo i evo, koncert je protekao krasno, međutim ono što je mene još više oduševilo je njihov interes prema našoj baštini. Vjerojatno sam i uspjela dobrim dijelom sa srcem to i proširiti na njih, tako da sam ih i zaintrigirala. Međutim, poslije koncerta su svi htjeli note od Dore Pejačević, minijature, i dogovoreni smo još da budemo u kontaktu s našom školom gdje ja ovdje sada predajem na Luki Sorkočević, da im pošaljemo i još nota i Kalinskog i raznih naših autora, jako lijepih skladbi sa našim melosom, koje su njima vrlo, vrlo atraktivne. A mi smo opet s njima dogovorili da nam pošalju malo njihovih autora, Kazele i tako tih dakle, baš za njihov uzrast. To su sve prekrasni komadi, oni su sve to iskopirali, jako zahvalni da će sva djeca nešto napraviti od toga, da će studirati, i tako smo se rastali sa obećanjima da ćemo se vjerojatno opet susresti. Jedan od koncerata Ivana Marija Vidović održala je u prekrasnoj akustičnoj dvorani palače na jezeru Lago di Como. No, osim interpretacije dijela Dore Pejačević na glasoviru, Ivana Marija Vidović recitirala je i poeziju iz vlastite zbirke pjesama posvećene ovoj velikoj hrvatskoj skladateljici, i to na hrvatskom jeziku. Prekrasno je to što sam vidjela da žele čak da izrecitiram nekoliko stihova. Ja sam napisala to djelo Život cvijeća koje je posvećeno Dori Pejačević i opjevala svaki cvijet kojega i ona glazbeno opjevala u glasovirskim minijaturama, jeli Život cvijeća opus 19. Dakle, svirala sam i onda na kraju glumac u pauzi i na samom kraju istaknuti glumac Claudio Milani je recitirao na jako nadahnut način u talijanskom jeziku, a onda sam se ja njima obratila i rekla da znam talijanski jezik, ali da im ipak neću glumcu krasti tu ulogu, ali ću im zato za razliku od njega izrecitirati na hrvatskom izvornom jeziku. I nevjerojatan je bio, dakle, tako su primili toplo, aplauz je bio na kraju, toliko topal, kao da sve razumiju. I zapravo je samo pitanje bilo izraza, kako će se to izrecitirati, i zadnja riječ te poezije je Dora, i svi su izgovorili tu riječ i prekrasno je bilo eto završiti. Dakle, dodala sam dodatak i glazbeni iz opusa Joaquina Turine i za kraj sam još izrecitirala na hrvatskom stihove eto posvećene Dori. Upravo u ovakvim putovanjima Ivana Marija Vidović vidi svoju misiju, glazbeno veleposlanstvo. Jer glazba nema granica, govori univerzalnim jezikom i dopire do svakog uha i srca. Veselim se i ponovno, izgleda da ćemo nešto već razgovaramo o mogućnostima ponovne suradnje, pa da možda i ti učenici dođu u lijepu našu, da se nešto s njima, sad smo ista europska obitelj. Sad moramo nastaviti tu kolijevku i baštinu i mislim da je na umjetnosti velika zadaća. Ovo je prekrasna jedna zadaća, jedno veleposlanstvo, pravo, koje ostaje. I nesebično se radi. To je za razliku od puno toga, mislim da je umjetnost je sama sebi dovoljna, ona ima jednu jaku zadaću i svrhu i poruku u svim zemljama svijeta, govori isti jezik, samo na različite načine i doseže do emocija svakoga.
Hrvatski radio, prvi program i glas Hrvatske. Hrvatima izvan domovine.